Dobro večer, dobrodošli u plenum večeras o životu i zajedništvu, ljudskosti, odanosti, religiji. Kako živi običan čovjek u vremenu kada dnevne politike razdvajaju umjesto da spajaju? Prije nego predstavim goste, u temu nas uvodi Azra Pašuk. Čuvamo prijateljstva i njegujemo još uvijek. Dosta ima predrasuda prije svega. Ljudi su izgubili povjerenje jedno u drugo. Nema te topline, nema druženja, nema te ljubavi ljudske. Sve gleda neki interesi. Gada neka. Ja volim sve, pa nek ide dođe baba. To je najbitnije. A ostalo, neko ne gore rješavaju sami sobom. Izgleda da ima ljudi kojima je stalo da ostvare ono, zapravo, bajko na tri vola, kad Vuk nagovara jednog, daj ti, imaćeš više da pasiš, imaćeš ovo, pa dođe pa ga pojede. Treba normalno da se živi svi jedni s drugim. Mi bi trebali da živimo svi zajednički kao što smo ih živjeli za vrijeme Jugoslavije ovdje. A sad kako je nastalo, ovo je, nije dobro. Naravno da treba da živimo jedni s drugima, to je naša budućnost. Ljudi žele živjeti svoj normalan život, a te koji bi trebali osigurati taj normalan život, ne rade svoj posao, a možda njima posao, da zavađa ljude na taj način žive svoj život. Što je bilo, bilo. Prošlo je, a sad se raje druže ko su bili, pogotovo Mostarci. Ne može niko njih sam natjerati osim njih sami. Tako ko želi da živi s drugima živeće, ko ne želi neće, to je to. Ovdje žive ljudi, super, ne mora tuzlati je. Evropa tuža. Građani žive na interese, ne uopšte te podjele, ni nacije, ni ništa. To samo političari govore, podijelit će ono, podle prepucavaju se za fotelje, to je to. Mi smo shvatili od starijih generacija da je primjer zajedništva i tolerancije najveća vrijednost čovjeka za života. Mislim da to nikada nije došlo u iskušenje, niti će kada doći. Ja ne znam kakva je priča kod političara, daleko više srećem obične ljude i mislim da u Odžaku je za primjer kakav je odnos ljudi različitih pogleda na svijet, različitih osjećaja za prostor i mislim da je to pozitivan primjer. Mi ovdje ne razvajamo se. Mi smo svi isti ljudi. Jedne do drugih. Crkve, sinagoga, džamija simbolizuju vrijednosti koje čuva glavni grad države Bosne i Hercegovine. Život u jedinstvu različitosti i poruka. Najljepše je ono što se može dati drugima i drugačijima. Ljudi dolaze s jednakom željom, jednakim mislima i u pravoslavnu crkvu i u Turbe sedam braće i u ovu crkvu da bi izrazili svoje želje, svoje potrebe. Kao lekcija političarima koji dijele i razdvajaju. Molitva koju svako ljudsko biće razumije. Pogledi vjernika i svih ljudi dobre volje usmjereni su ka budućnosti, nadi kao odgovoru na ljudska trpljenja i patnje. Ogledalo nas su drugi ljudi. Ono što prepoznajemo u drugim ljudima, to nosimo u sebi. Molitva je jednome Bogu. Svaki čovjek se moli jednome gospodaru. I ona treba da zbližava, da spaja ljude kada imaju zajednički sistem vrijednosti koji ih spaja. Bosna i Hercegovina ima čvrste i neraskidive niti zajedništva naroda i narodnosti koji u njoj žive, iako to u praksi političari svojim djelovanjem ne potvrđuju. Ovoga aprila najprije su Jevreji proslavili Pesah. Samo je ovdje komšiluk tako izražen i samo se mi ponosimo našim komšilukom. I kao što se mnoge stvari mijenjaju, tako i naš komšiluk koji više nije toliko raznolik kao nekada, ali predstavlja jednu posebnu vrstu poštovanja koja govori o tome kako mi ovdje živimo jedni sa drugima, a ne jedni pored drugih. E, to je razlog zašto sam se vratio u moju domovinu. Da bih na temeljima tih vrijednosti i te ljepote mogao nastaviti da pozitivno živim i prenosim tu tradiciju na novi mladi naraštaj. I katolici su proslavili najveći praznik Uskrs.
Fra Stjepan Radić nam priča da su imali ogroman izazov da pronađu dvije porodice sa djecom uzrasta do osnovne škole kojima je načelnik općine Stari Grad želio podijeliti blagdanske pakete i posjetiti ih. Nažalost, jedva smo uspjeli i oni preko mjesnih zajednica i mi preko naših raznih veza i organizacije iznaći dvije porodice, jer na ovom prostoru od katedrale, odnosno skoro od Marin dvora pa ovamo pa do Pala, našli smo svega dvije takve porodice. Pitam se kako će ova država izgledati ako se ovim trend nastavi za 10-15 godina, tko će u njoj živjeti. Morat će doći neki drugi ljudi da u njoj žive, a ona tako lijepa, bogata, da ne bi trebalo nigdje tražiti bolje mjesto života nego ovdje. I dok mladi odlaze sa kartom u jednom smjeru, umorni od svakodnevnice i korupcije, naši političari uglavnom nisu skromni, troše preko mogućnosti, uživaju privilegije, nemaju principa, morala ni odgovornosti. Nisu samostalni, da im nije stalo do mišljenja, odnosno do dobra naroda, nego da jednostavno još uvijek nastoje održati se na tim svojim mjestima i nije ni normalno da se toliko dugo održavaju jedni te isti ljudi, posebno kad se pokazalo da nisu donijeli dobro ovoj državi i ovim narodima. Kuranski princip neće promijeniti stanje jednom narodu dok se taj narod ne promijeni. Kad nama domovina bude bila važna, kad nam bude bio važan moral, kad nam bude bilo važne kompetencije, tada ćemo mi, ta rijeka dobrih ljudi će odnijeti ono što ne valja, pa čak već onima koji nas vode i predvodi u tom političkom smislu. Jedna stara poslovica kaže, svako se bori da na visoko sjede, a kad dođe do besjede, rad bi bio da ne sjede. Dakle, svi žele to samo radi ostvarenja ličnog koristi interesa, a za opšte dobro i opšti interes uopšte je ih nije briga. Pravoslavci su radosni zbog Vaskrsa, praznika koji u njihove živote unio nadu u novi početak i dobra djela. Koliko su ljudi sposobni praštati jedne drugima? U kakvom ambijentu su vjernici dočekali praznik? U čisto etničkim sredinama ponovo nema ljubavi među ljudima. Zašto? To je osnovno pitanje, zato što su ljudi izgubili osjećaj za drugog čovjeka. Nije važno ko je i kako se zove, nego da li ja mogu da volim drugog čovjeka, da li mogu da učinim dobro tom drugom čovjeku, da li mogu da mu oprostim ako mi je učinio zlo. Dakle, to je ono što nas čini ljudima. Bošnjaci već 26 dana uživaju u odabranom svetom mjesecu Ramazanu, mjesecu u kojem se za odanost postižu najveće počasti. Večeras je 27. noć, Lejletul Kadr, bolja od 1000 mjeseci, noć u kojoj se stople duša u bliskosti sa Svevišnjim. Kad mi pronađemo smiraj u svojoj vjeri, u svom identitetu, nećemo imati problem s nekim koji je drugačiji od nas. I ako to uspijemo da oživimo kod ljudi s kojima mi živimo, onda ćemo mi lahko prevazići svake sukobe, konflikte koje imamo. Poštovati tuđe i ne dati na svoje, to je neki put koji treba da svi mi imamo kao stil, način života. Ako smo u vrhu zemalja čiji stanovnici najviše vjeruju u Boga, a to je pokazalo nedavno istraživanje, kako je onda materijalno odnijelo primat nad duhovnim? Kad pogledamo, prispitamo svoje živote, vidimo zapravo materijalno je važno, ono je bitno, ali nematerijalno čovjeka čini sretnijim. Ako mi otkrijemo sreću u sebi, i pronađemo u sebi i pronađemo tu sreću u drugima i počnemo da volimo druge ljude, mi ćemo sa mnogo manje materijalnog biti zadovoljni. Iz grada u kojem se spajaju istok i zapad, poruke uvećavanja radosti, otvorenošću za sve ljude dobre volje i da vjeru treba svakoga dana iznova potvrđivati činjenjem dobrih djela. Budimo ljudi dobre volje, vjerujmo svi u Boga i nastojimo živjeti pošteno, čestito i onda ćemo imati povjerenja jedni u druge. Poštovani gledatelji, ponovo smo u studiju, razgovaramo dakle o životu, suživotu, o međusobnom povjerenju, jesmo li to izgubili, kako živimo. Naši večerašnji sagovornici, naši gosti u studiju pozdravljam fra Franju Ninića, upravitelja Župe Srca Isusova Zvornik Srebrenica. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Protojerej Boško Tošović, starješina hrama Svetog Varnave u Srčnom Novom Sarajevu. Dobro večer i vama, hvala što ste došli i sretan Vaskrs. Hvala i hvala što ste me pozvali i dobro večer vam. I put...
Putem naše link kamere iz Zavidovića, Izet Efendija Čamđić, glavni imam Međlisa islamske zajednice Zavidovići. Gospodine Čamđiću, dobroveče i vama. Hvala što govorite za naše gledatelje. Dobroveče, hvala vama na pozivu. Gospodine Niniću, evo počnimo s vama. Osvrnimo se kratko na ovu anketu na početku uvodnog priloga koju smo vidjeli. Čuli smo da onako uglavnom ljudi smatraju da zaista ovdje nema problema, nema netrpeljivosti među narodima. Međutim, neko je rekao gadan vakat je stigao. Živimo li u gadnom nekom vremenu? Šta mislite o tome? Pa ovako, ja ću se vratiti na našeg književnika Ivana Lovrenovića, koji je napisao u jednoj svojoj knjizi, otprilike ovako, on je kazao da negdje u nekoj bazičnom ljudskom zajedništvu običnih ljudi koji dijele usud života u ovoj zemlji i nema nekakvih sukoba, nesporazuma i tako dalje. Ivan je malo držeći se nekoga onoga marksističkog pogleda na svijet, pa je kazao možda nekad ta duhovna nadogradnja na taj obični naš ljudski život, a to su uglavnom političari, pa dijelom nekad i mi, vjerski službenici, vjerske vođe, mi znamo nekad praviti probleme u ljudskoj komunikaciji. I u tom smislu bi se trebali možda i mi upitati koliko svo naše to i navještanje i govorenje i tako dalje upravo služi tome da se ljudi na jedan način pomalo rastavljaju, da ne mogu napraviti neki elementarni konsenzus oko važnih stvari. Tako da slažem se ja tu dijelom sa Ivanom Lovrenovićem i smatram da mi moramo popravljati naše ove, ja bih to tako kazao, nas koji pripadamo nekakvoj ne eliti duhovnoj, ne pripadamo nekakvom višem staležu, ali upravo se tu negdje nalazi problem gdje bi trebalo biti možda više dijaloga, više međusobnog razumijevanja i više komunikacije koja onda može iznjedriti da se to povratno vrati među taj običan svijet koji mora živjeti. Eto, vi ste rekli, ja sam upravitelj župe Zvornik Srebrenica. To je veliko područje u istočnoj Bosni, srednjeg Podrinja, koje je od Zvornika do Srebrenice. Ima 60 katolika i oni, dakle, oni su ljudi koji žive zajedno, izmiješani, dakle, tamo sa većinskim pravoslavnim, srpskim stanovništvom ili sa bošnjacima, muslimanima. I oni nemaju problema u onoj bazičnoj komunikaciji, u dijeljenju usuda života koji je ovdje u našoj zemlji siromašan i nema neke perspektive. I tamo nije problem taj bazični, normalni život. Problem je uvijek interpretacija, ne znam, možda povijesti, interpretacija rata i tako dalje. A tim se ne bave i obični ljudi, s tim se bave zapravo, opet ja kažem, bave se političari i bave se s njima redovito zajedno, kasnije možemo kazati možda toga, s njima negdje spojeni religijski službenici s političarima koji onda umjesto da govore i propagiraju, dakle, ono što svete knjige govori, a to znači međusobno sporazumijevanje, oni počnu onda govoriti političkim jezikom. Svakako ćemo detaljnije analizirati u stvari šta su uzroci eventualnih možda i neslaganja i možda i toga zašto živimo život tako kako živimo. Gospodine Tošoviću, smatrate li da smo izgubili onaj elementarni osjećaj za čovjeka, jedni za druge, bez obzira ko smo i kojem narodu, religiji pripadamo? Smatram da se prilično izgubila moralnost. I gledajući sad emisije o povodom Vaskrsa, slušao sam u jednoj i gledao u jednoj emisiji igumana manastira Studenice koji kaže kad Boga stavimo na prvo mjesto, onda ćemo ovo drugo staviti na svoje mjesto. Vidim, imam iz Begove džamije također je to ponovio.
da Boga stavi na prvo mjesto, pa onda će ovo drugo naći svoje mjesto. A ako je nešto drugo na prvom mjestu, onda i poredak stvari bude sasvim drugačiji. Mislim da kad se može se i drugim riječima reći ova moralnost, kako je čovjek kad je moralan, onda je on svoj, recimo. Kad kažu on je svoj čovjek. Odnosno, da drži sebe u rukama, da je pod kontrolom, da nije nečiji, da nije ga bilo ko uzeo, podmitio za nešto. Onda mi ne pričamo s njim. On je u vlasti nekog drugog. Pa onda pričamo sa tim nekim drugim. I kad mi znamo kad je čovjek moralan, koji nije tako potkupljiv, onda mi pričamo direktno s njim. Što bi rekli, to je domaćin čovjek koji vlada sam sa sobom, koji ne da, koji drži do svoje ličnosti, koji drži do svog dostojanstva. A kad se taj poredak promijeni, pa vidimo da nismo ni mi ovdje u Bosni i Hercegovini, koja je lijepa država, koja je posebna, ona ima i svoje iskušenje, svoje izazove. Ovdje je susret velikih religija, svjetskih, na ovom malom prostoru, na ovom trku. Ona je lijepa po prirodi, ona je lijepa po ljudima. To su ljudi prilično širokog duha. Čim odemo i istočno i zapadno, tu se ipak malo cjenka na neke feninge. Ovdje se ide na neke krupnije novčanice. Znamo kad smo išli nekad u Jugoslaviji, služili vojsku, onda Osanac je bio široke ruke. A tamo su oni neki drugi svak sebi plaćali i tako dalje. Mala šala, digresija, ali to je jedna slika koju da kažem da su Bosanci, Hercegovci, ljudi širokog duha, nisu sitničari. A opet, nismo ni mi sami svoji. Također, mi smo pod nekim interesom i nekih spoljnih uticaja. Nije sve baš ni iznutra iza nas. Pa onda pitanje je i te kako ko dođe u vlasti na određeni funkciju, položaj, da li je on svoj ili je nečiji. Onda sve ove procese koji su se desili unutar Bosne i Hercegovine, mislim ove društvene i socijalne procese koji su zajednički, tako reći, svima od ova tri ili četiri naroda. Vidimo da taj moral je prilično tu podjednak. Vidimo da ima privatnih škola, fakulteta, svega ovoga što se na neki lakši način dođe. I nekad je u onom sistemu prijašnjem bilo imam dobar posao, ne radim ništa, imam finu platu. A i danas je tako, mnogi imaju tako u tim društvenim strukturama, institucijama ovdje, ondje, imaju dobre poslove, finu platu, a ne rade ništa i nisu im zato potrebne nikakve kvalifikacije. Onda vidite izbori kako se dešavaju, kupuju se glasovi, naši odbornici prelaze iz jedne stranke u drugu i oni su podložni kupovini i tako dalje i tako i redom. Da, to ste govorili u stvari o tome koliko jesmo svoji i koliko možemo biti svoji. I o tome ćemo detaljnije svakako. Gospodine Čamđiću, kakva su vaša iskustva? Koliko je danas nezadovoljstvo običnog čovjeka, evo, bez obzira ko je i gdje živi u Bosni i Hercegovini? Pa ja bih rekao, malo prije ste rekli da su ovo evo, neki težak vakat. A ja bih rekao da mi krivimo vas da Zemana kriv da je sva u nas, jer da Zeman progovori šta bi našo krivih nas. Da kako nezadovoljstvo među ljudima jeste prisutno, treba postaviti i pitanje koliko je to nezadovoljstvo opravdano kad se pogleda koliko je zapuštene zemlje u ovoj našoj divnoj domovini i drugih njenih resursa koji su zanemareni, mi bismo mogli biti sigurno daleko, daleko napredniji, bogatiji. Mogli bismo biti potpuno zadovoljni i da svi ljudi ove zemlje Bosne žive sretno i lijepo, u slozi, kako mi to kažemo u rahatluku. Ali ja bih ovdje postavio u stvari pitanje da li ovaj naš narod, ovi ljudi, ovi naši narodi u Bosni i Hercegovini,
koji se većinski izjašnjavaju kao vjernici. Mi znamo da se 2013. godine na popisu gotovo 90 i nešto posto stanovništva u Bosni i Hercegovini izjasnili da su vjernici. Pitanje je, meni se čini, da li mi razumijemo šta je vjera i na šta mi svodimo vjeru. Ja često kad se obraćam slušaocima koji me slušaju, kažem da je u džamiji obred, a islam na polju. Meni se čini da smo mi podobro vjeru sveli na obred, na bogomolju, a u suštini vjera je ponašanje, vjera je moral. A moral je jedan, nemaju dva morala. Kako to kažu umni ljudi, jedan je moral kao što je jedna geometrija. Prema tome, i s tim načelima morala mi svi učimo, i katolički, i pravoslavni, i mi, svi mi učimo istim načelima. E sad je pitanje koliko mi razumijemo da je vjera ponašanje, koliko mi razumijemo da je vjera svakodnevnica. Ja često naglašavam da je naš poslanik Muhammed alejhiselam naglašavao da je vjera ponašanje i da će na sudnjem danu, na tom konačnom sudu, najbolje mjesto zauzeti onaj koji je između nas lijepoga ponašanja. Meni se čini da smo mi podobro vjeru sveli na obred, na simbole, pa pomalo i na neku festivalizaciju vjere, da su to velike manifestacije u svih bez razlike. I još jedno mi se pitanje nameće kao nešto što bi, meni se čini, trebalo aktualizirati, a to je da smo mi dužni odgajati ljude na način da se ljubav prema svom ne potvrđuje, reći ću tako, mržnjom prema tuđem, što smo mi da kako iskusili u proteklim decenijama i praktično. Prema tome, ljudi bi mogli biti daleko zadovoljniji kada bismo radili na tome da razumiju vjeru, a daleko bi je lakše i brže razumjeli kada bi to oni kod nas koji im to objašnjavamo, u praksi vidjeli. Da, to je ta poenta o kojoj ste i vi govorili, gospodine Niniću. Možemo li onda negdje napraviti distinkciju na recimo tri kategorije politike, dakle oni koji vode ovu zemlju u svim tim procesima, građani koji su, evo kako je gospodin Čamđić rekao, oko 95% su se izjasnili da pripadaju nekoj od vjeroispovijesti, da su vjernici, i religijske ljude, elitu, kako ste rekli, možda ne u tom smislu, naravno, znate na šta mislim. Te tri kategorije, možemo li reći da nekako čine da jedna drugu naprosto dopunjavaju ili iz neke od kategorija polazi i sve ostalo? Pa evo ovako, ja ću se nadovezati malo na gospodina Čamđića koji je kazao jednu ključnu stvar koju mi često, i mi propovjednici i navjestitelji vjere, zanemarujemo, a to je da vjera mora biti prevedena u praksu. To znači, gospodin je kazao da je vjera moral ili da je vjera etika. Dakle, mora se ono što se praktično ispovijeda ili nekakve životne istine koje se iz svetih knjiga na jedan način izvade, one moraju postati principi, dakle, konkretnog djelovanja u svijetu. Dakle, na svim tim razinama o kojima ste i vi govorili. Dakle, međutim, mi imamo tu diskrepanciju s jedne strane, dakle, evo ja ću konkretno kazati, naprijed, katolička crkva ili kršćanstvo, ono ima u svom moralnom nauku ili u svojim moralnim kategorijama, to sve lijepo formulirano, dobro čak utemeljeno, možda i ima reference i u psihologiji i tako dalje, i u filozofiji i tako dalje. Međutim, mi imamo problem da većina možda danas katolika, dakle, taj moral, da ga tako nazovemo, dakle, da ga uopće ne prakticira.
A osobito ga ne placira oni koji su na odgovornim političkim funkcijama koji bi njega trebali onda negdje operacionalizirati kroz svoj politički rad. Dakle, tu mi imamo problem, diskrepancije. Dakle, sve naše velike vjerničke tradicije su utemeljene u istom etičkom backgroundu. To znači, polazimo svi od tih temeljnih 10 zapovjedi Božjih u kojih se kreće sav zapravo moral i etika u svijetu. Međutim, imamo problem da mi o njima možda znamo lijepo govoriti, pa ćemo večeras i mi na ovoj televiziji lijepo o tome pričati, ali ćemo imati sutradan možda čak manje kod takozvanih običnih vjernika, ljudi koji žive normalan život, ali ćemo imati problem da te nekakve naše, da skažem sad, etičke istine ili etičke zapovjedi, tako da one neće imati svoje reference ili neće imati svoga praktičnog pokazivanja, dakle, osobito u političkom diskursu ili u političkoj djelatnosti. Zašto je to tako? Zašto je to? To je sad problem, nije samo stvar odnosa između evo da kažemo, nekakvih kršćanskog ili islamskog morala i politike. To je općenito odnos inače etičkih normi ili etičkog usmjeravanja ljudi, dakle, i on je na jedan način je prekinuo, dakle, sa onim što danas, na primjer, politika znači, ne samo kod nas u Bosni i Hercegovini, nego općenito i u Europi i na Zapadu. Davno su veliki filozofi, pa i dijelom i teolozi Zapada govorili, dakle, da bi odgovornost trebala biti temeljna krepost političara ili politike. Međutim, mi danas imamo problem da je upravo ono što nedostaje elementarnom političkom govoru i djelovanju zapravo upravo nedostatak odgovornosti. Odgovornost je ne samo u smislu nezauzimanja, nego i neodgovornosti, dakle, i u govorenju i u praktičnom djelovanju, da ne govorimo, dakle, o kriminalu, korupciji, nepotizmu i tako dalje. Zašto je to tako? To je ono temeljno pitanje inače svakoga morala, zašto ljudi radije ili odgovorni ljudi u politici biraju činiti zlo, a ne biraju činiti dobro. To je ostalo pitanje negdje u početku svake etike i svakoga morala. Mi imamo zaista dovoljno, i završit ću s time, dakle, u našim vjerničkim tradicijama, sad govorim i o kršćanskoj, hrišćanskoj, i islamskoj, i židovskoj, tako da imamo čitav spektar, dakle, ne normi ili nekih apodiktičkih tvrdnji i tako dalje, nego imamo poticaja, dakle, iz naših svetih knjiga, koje mi ili zbog nekoga, iz nekoga razloga stavimo po strani ili nećemo da ih zapravo, da o njima govorimo, da ih primjenjujemo, dakle, u onome što se naziva politika. Ona mora biti na jedan način nečim normirana. Danas, nažalost, nije. I zbog toga se, što se tiče, to je rekao i otac na početku, dakle, problem s moralom je problem sa s time što njega više nema, dakle, upravo u onim razinama u kojima se odlučuje o ljudskim životima. Da, o razinama bismo mogli čak i šire govoriti. Možda su one negdje i niže čak i od toga o čemu vi govorite. Da. Gospodine Tošoviću, nekako se ovdje uvriježilo da je politika, evo kažu, umijeće mogućega, pa da naprosto niko ni za šta ne odgovara u ovoj državi i kad se stvari koje mogu imati dalekosežne posljedice poput ovih o kojima večeras govorimo, dakle, da stvaraju neki razdor, da promoviraju mržnju jednih prema drugima, da prave neke netrpeljivosti i ostalo. Nema dovoljne osude, nema dovoljne kazne za takvo nešto, nema sankcije. Šta mislite o tome i možemo li to promijeniti? Na koji način? Mislim da prvo treba promijeniti svijest ljudi. Osnovna je stvar da mijenjamo svijest ljudi. Nismo za neke revolucije i to. I slažem se potpuno da je moral jedan. Znači, ne mogu biti dva. I ja sam radeći emisije religijskog programa gdje je bilo i jedno uporedno bogoslovlje.
i katolika i pravoslavnih islama, jevreja i tako dalje. Mi vidimo da je tu u moralu, to je 99%. Znači ono što je moralno za pravoslavca i za katolika, moralno je i za jevreja, moralno je i za muslimana. Mi treba da vodimo računa i ako razmišljamo da smo ovdje na zemlji prolazni, da nismo vlasnici ničega, da smo korisnici, da ćemo šta god mi da radimo s polja, još je to davno Sokrat rekao, to će ostaviti posljedicu na našu dušu. Znate, kad kažu da nekog ne nosim na duši, da mu ne uradim nešto loše ili da ne skudi djevojku, da onaj ne ukrade. Dakle, mi kad uradimo nešto loše, mi se sami vežemo. Nismo slobodni iznutra sebe, a bitno je da smo slobodni. Vjera nije pravila neke revolucije. Evo, baš danas kad je drugi dan Vaskrsa, prva hrišćanska zajednica je bila u jednom društvu robovlasničkom, gdje je zajedno je bio i rob i robovlasnik. Ali imali su isto dostojanstvo u toj zajednici. Znači, nebitno da li je, pazite, ovaj robovlasnik je bio njegov vlasnik, kao što je imao kokoš ili ovcu i tako dalje. Jednako je taj čovjek imao vrijednost pred tim. Ali u toj zajednici je ta bila ogromna revolucija da je se podiglo dostojanstvo čovjeka, da je svaki čovjek isti. E to je jako važno ako mi možemo preko Boga gledati na drugog čovjeka, odnosno da je to naš brat koji je nama potreban. Da u drugom vidimo, bez obzira da vidimo bližnjeg, kao da vidimo onog ljekara koji će spasiti nas ili naše dijete i tako, da gledamo na čovjeka sa ljubavlju, da nam je taj drugi važan. Mi naravno moramo da tolerišemo. Svugdje mora biti tolerancija. U porodici mora da postoji tolerancija između muža i žene. Jedno je šta nas među prijateljima, je li tako, roditelja sa djecom, tako. Znači, ima nešto... U svakom odnosu, da. U svakom odnosu, pa tako i međunarodima. Ima nešto što nas iznutra veže. Ali nismo savršeni, niko od nas pojedinačno, pa nismo ni kao zajednica savršeni. Pa kaže, nosimo bremena jedni drugima, odnosno te naše nesavršenosti mi tako tolerišemo, poštujemo, shvaćamo da to tako mora da bude i onda tako nosimo bremena jedni drugima. A vidite, ta tolerancija ide tako daleko. Znači, da ako gledamo po Bogu, kao što je Hristos se molio za svoje neprijatelje, za one koji su ga oprosti im oče, ne znaju šta radi. Znači, da ta tolerancija ide tako daleko. Kao što ljekar uvijek služi zdravlju, tako vjerujući čovjek uvijek treba da služi dobro, uvijek treba da služi Bogu. I da on nikad nekog drugog ne odbacuje. Gospodine Čamđiću, šta vi mislite o tome? Sami ste spomenuli, vratit ću se na onaj podatak koji zaista jeste ovdje izuzetno važan. 95% stanovništva u Bosni i Hercegovini se izjasnilo kao religiozno. Pa šta smo onda pogriješili? Evo, do sad smo elaborirali šta je u stvari to kada neko vjeruje, kada gleda drugog čovjeka kroz Boga. Šta mi radimo pogrešno? Pa ja bih postavio u stvari pitanje svim tim vjernicima u Bosni i Hercegovini koliko smo mi ubijeđeni u ono što vjerujemo. To je jedno, ja mislim, vrlo ozbiljno pitanje. Vrlo lahko je reći ja sam vjernik, svjedočiti svoju pripadnost vjeri, ali mi svi učimo ljude koji nam dolaze u bogomolje, u džamije i crkve i sinagoge, mi svi učimo da se djelima, a ne riječima vjeruje. Mi ne potvrđujemo svoju vjeru riječima. Mi možemo pričati šta god hoćemo i govoriti o sebi šta želimo, ali ono što mi jesmo, to su naša djela. Dakle, jesu li ti ljudi koji se izjašnjavaju kao vjernici ubijeđeni u ono što vjeruju? Dakle, to mora biti potvrđeno kroz praksu, kroz tu svakodnevnicu. Vjernik, to je hodajuće dobro. To ja često govorim da je to dobro u pokretu. Vidite, zanimljivo je, to je u arapskom jeziku posebno naglašeno,
promotriti šta jezički znači ta riječ mu'min, mu'min. Na arapskom jeziku se vjernik kaže mu'min. Ona dolazi od arapske riječi emn, što znači sigurnost. Dakle, sve što je u blizini vjernika, vjernik donosi sigurnost i od njega je sve i svako siguran. Dakle, mi bi se trebali radovati da smo svi vjernici i da smo jedni pokraj drugih sigurni zato što smo vjernici i zato što sam ja ubijeđen da je Bog stvorio svakoga čovjeka i da se svakome posvetio jednako i da je u svakoga udahnuo dio svoga ruha, kako mi to kažemo, dao svakome život, svakome dao dostojanstvo. I otuda je ozbiljno pitanje kako je moguće da ljudi koji se izjašnjavaju kao vjernici tuđim stvarima, tuđim bogomoljama, drugim ljudima, ljudima koji pripadaju drugoj religiji ili drugoj naciji, kako je moguće da mogu pomisliti, a kamoli ti načiniti neku nepravdu, ne daj Bože neko zlo. Dakle, to se od vjernika ne bi smjelo očekivati. Mi bi trebali biti potpuno sigurni u tom vjerničkom društvu od svakoga zla, od svakoga grijeha. Naravno da smo mi i griješna bića, da čovjek pogriješi, ali grijeh je izuzetak, grijeh nije načelo, grijeh nije svakodnevnica, grijeh je incident u čovjekovom životu. I otuda je ozbiljno promotriti, ozbiljno propitati to koliko smo mi ubijeđeni u ono što vjerujemo. Ako smo ubijeđeni da je Bog rekao ne ubij, ako smo ubijeđeni da je Bog rekao ne ukradi, ako smo ubijeđeni i da sada ne nabrajam, onda mi logično slušamo tu Božiju riječ i živimo je. Međutim, ja se dalje vraćam na onu moju tezu da smo mi vjeru pretvorili u simbole. Ja recimo imam običaj reći, ako je čovjek objesio na vrat neki lanac sa mjesecom i zvijezdom ili križom ili krstom, ja sam ubijeđen da on time popunjava neku prazninu. Jer čovjek koji nosi vjeru u srcu, on nema potrebu da nosi to na sebi, jer je on vjera u pokret, on je dobro u pokret, on nema potrebu za tim. I otuda mi danas u Bosni i Hercegovini, ja mislim, patimo od viška simbola, kojima često prenaglašeno ističući i vrijeđamo one pokraj sebe, a u stvari trebali smo ponašanjem, ljepotom vjere, jer vjera je radost, usrećivati ljude s kojima se susrećemo i donositi dobro čovjeku prije svega, ali i svemu oko nas. Moramo na jednu kratku marketinšku pauzu, pa ćemo se svakako vratiti ovom razgovoru. Poštovani gledatelji, pratite Plenum, razgovaramo o životu, suživotu, razgovaramo o tome ima li netrpeljivosti među našim narodima, šta je sa moralom i ko je odgovoran, građani ili politika. Gospodine Niniću, htjeli ste se osvrnuti na ono što je gospodin Čamđić govorio u svom prethodnom odgovoru. Izvolite. Da, jesam. Ono što je gospodin Čamđić, da se malo nastaviti na ono što je on sam govorio, zapravo on je kazao da je problem što mi vjeru, koja je neka utemeljujuća snaga za život čovjeka, pa i društva, svodimo ili je nekako pretvaramo. Ja sam to i napisao nedavno. Zapravo mi kršćani, na primjer, Uskrs svedemo na folklor. Na primjer, na tucanje jajima ili na dobru obiteljsku gozbu, dobru hranu i tako dalje. Možda braća muslimani, vjera se neka zna svesti evo u Ramazanu, samo jedino na ramazanski post, dakle na ono što u simboličkom smislu je važno, ali nije. Međutim, vjera u svojoj nekom nutarnjem sadržaju jest ono što ona može ako mi budemo ozbiljno vjeru uzeli kao način života, kao oblik života, kao mi smo govorili da je to nekakav etički put ili moralni put života, da je to vjera, onda ona može biti, vidite, jedan resurs smisla iza čovjeka pojedinca koji danas živi u našem ovom društvu, ali može biti resurs smisla i za neku integraciju ovih naših pocijepanih međuljudskih odnosa. Mi naprosto živimo u
kao kultura i kao civilizacija, u mogućim konfliktima ovdje kod nas. Vi ste spominjali na početku nekoliko stvari. Mi imamo konflikt kod nas nacionalnog i vjerskog. Imamo konflikt s jedne strane nekakvih pozitivnih normi koje imamo i neizvršavanja tih normi vjerničkih u životu. Imamo stotinu konflikata oko interpretacija naših povijesti, naših rana međusobnih i tako dalje, interpretacije rata i tako dalje. I vidite, svi ti konflikti koji postoje dakle, unutar našeg društva u Bosni i Hercegovini, one se jednim lijepim pristupom vjere kao novog načina ponašanja mogu na koncu konca prevladati. I zato je vjera ne smije biti ono što je ona često kod nas danas. Ona se koristi kao nekakav legitimacijski okvir, naprimjer, za nacionalnu politiku. I onda se događa da odjedan put katolička crkva ili katolička vjera i tako dalje postaje legitimacijski okvir za hrvatsku naciju. Ne znam, islam postaje legitimacija ili, kao kažu, temelj identiteta Bošnjaka ili pravoslavlje postaje Srba i tako dalje. Mi, dakle, na taj način vjeru udaljujemo od njezinog izvornog značenja. Razumijete? E pa ko je za to odgovoran? Odakle je to počelo? Kako to zaustaviti? Možemo li sada? Ili smo već otišli onako do tačke u kojoj nema povratka? Uvijek je moguće raskinuti tu jednu vrstu bliskog, onda kako ste govorilo, trona i oltara, se govorilo, dakle, koji je negdje srednjovjekovni termin. Oni, zato su najodgovorniji zapravo upravo vođe naših vjerskih zajednica, koji, nažalost, često i možda više nego što je to i dobro, dakle, previše, ja sam to kazao već jedan put večeras, dakle, da se više koristi politički rječnik nego religijski ili vjerski. I s druge strane, zna se dogoditi upravo i druga stvar, da politički djelatnici ili političari, nacionalni političari, kod nas jedan put počnu govoriti nekim teološkim jezikom, pa su oni jedan put zaštitnici vjere, vjernika, njezinog položaja itd. Mi smo tu stvari sve, na jedan način smo pomiješali razine. Ono što nama treba ili što je bilo nužno da malo i u javnom govoru, možda i u našim evo ovako javnim nastupima i tako dalje, pokušamo da kako govoriti, dakle, da je vjera je generalno ta koja ne legitimizi, dakle, ne pravi legitimaciju nikakvih nacionalnih politika i tako dalje. Ona je tu da dadne resurs smisla čovjeku, pojedincu, da može izdržati ovaj život. Ona može donijeti, dakle, pozitivne promjene, dakle, i u život našeg društva, evo, konkretno katolička crkva ili ima takozvani čitav sustav katoličkog ili kršta socijalnog nauka, dakle, koji može zahvatiti socijalno područje koje kod nas nije dotaknuto toliko vjerom i tako dalje. Dakle, možemo mi, samo je važno da na jedan način razdvojimo malo, to je kod nas je to elementarni problem, je ta jedna, nažalost, u povijesti stvorena nekakva kohabitacija nacionalnog, etničkog identiteta i religijskog, koji stoji zajedno. I često se, dakle, ne može se razlikovati jedno od drugoga, a onda se, naravno, u prakticiranju, dakle, vjere zna dogoditi da se upravo te pomiješane stvari izađu na vidjelo i onda mi imamo potpunu nejasnoću, dakle, i po pitanju političkoga, ali i po pitanju vjerničkog. Gospodine Tošoviću, kako riješiti tu isprepletenost, dakle, političkog i religijskog? Može li to uopće biti postignuto, na koji način? Šta mislite, dakle, u stvari o zloupotrebi religija u političke svrhe? Pa, mi ne možemo da vladamo religijom i nije dobro da se instrumentalizuje vjere. Mi služimo vjeri i nas baš u ove dane Velike sedmice uči nas Evanđelje da mi moramo biti ti koji
smo skrušeni, koji smo okrenuti prema svom nedostojanstvu, prema svom grijehu, prema svojim, svojoj nedostatnosti. I ako jesmo u vjeri, mi ipak vidjeli smo Juda je otpao bijeve u zajednici. A opet oni koji su razapinjali Hrista i onaj Longin kojega je prodao kopljem, pa onda on ispovjedio vjeru u Hrista. Mi dakle ne možemo reći da je da Bog navija za mene jer sam ja, ne znam, ova ili ona. Znači, mi uvijek treba da stavimo drugog čovjeka ispred sebe. Čašću drugog čovjeka da činimo ispred sebe. Bez obzira, ne samo ono koji pripada ni tvojoj vjeri, ni tvojoj naciji. Ja bih htio to da ilustrujem. Imao sam jednog druga koji je predavao vjeronauku, pa je onda on učio djecu da ne treba da se kunu. Jer se neki zakleo majkom ili Bogom. Kaže, pa kako kaže, ja to kažem, kao tvoje neka bude da, da, ne, ne, jeste ili nije. A ovo preko druga, pa kaže, ali ipak više će mi vjerovat kad se zakunje. E, stvar jeste u tome da ti se vjeruje, a da se ne moraš kuniti. A to je da živiš takav jedan način života koji stiče povjerenje. A ti si takav. I mi znamo da imamo takve ljude u svim ovim zajednicama. Kaže, on je vjernik čovjek. Ali on je ozbiljan vjernik. Od njega nemoj očekivati to. I ako se recimo s njim nešto ne slažeš, ili smo čak i suprotno, ali od njega nećeš očekivati da će on uraditi nešto loše. Zato što on prvo drži sebe sam pod kontrolom i onda on razmišlja po Bogu o drugom čovjeku. Jako je to važno. Što mislite, je li više vjernika, onih pravih, ovih o kojima smo govorili večeras u našem društvu ili možda ovih koji samo deklarativno kažu da su vjernici? Ja mislim da ima dosta dobrih, ozbiljnih vjernika. Mi ovdje sad smo se okrenuli prema političarima koji bi sigurno mogli biti bolji. Sigurno bi mogli biti bolji. I jedan je vrlo važan kriterij kakve su sve pojave sad afirmisane u društvu. Mi treba da živimo u jednom pravednom društvu. Znači, treba da osjećamo za drugog čovjeka. Ako mi imamo solidarnost, ako je neko dijete ili neko bolestan, pa se svi sada angažujemo da pomognemo i tako dalje. Trebamo biti solidarni prema onim ljudima koji rade za minimalnu platu, vode ih na 4 sata, oni rade ne znam nija koliko, pa nemaju slobodnog dana. Treba da razmišljamo o tome da živimo u pravednom društvu. I sigurno bi naši političari mogli više toga da uradi. I jedan je osnovni kriterij u tome ako ti više ljudi umire nego što se rađa u jednom društvu i ako ti se puno iseljava iz te sredine, onda nešto nije dobro. A mi smo vas, i na vama jeste odgovornost. I vidimo, evo sada, šta li rade sudovi, šta li rade sada, imali kriminala, imali droge, imali svega ovog drugog. Ali mislim, opet, kad sad uporedimo našu sredinu sa ovim drugim sredinama, i tamo toga ima. Ali čini mi se da bi moglo više da bude ovdje prava i zakona i da bi moglo više biti pravde za ovog običnog čovjeka. Jer i ovi što su uzeli mnogo novaca, kad biste vi vidjeli i vlasti i tako dalje, možda su voze se u boljim kolima ili su proputovali više svijeta i tako dalje, ali nisu ni oni bez nekih problema. I oni često imaju dosta problema. A ono što se ne da kupiti novcem, ono što čovjeka čini sretnim, to se zaslužuje, to se ne može kupiti. I ja mislim da mi nismo sada posebno ove svete dane pozvani da pravimo neku revoluciju, da s koga skidamo više, da utičemo na svijest drugih ljudi, da se promijene i da shvati čovjek da to nije dobro ako nešto loše radi. I da se propovjeda, kako kaže apostol Petar, blagim riječima i svojim primjerom. I treba zaista da se osjeti da je vjera radost. I da se osjeti radost vjere. Nije vjera sad neka ozbiljnost u kojoj smo mi zatvoreni, pogruženi, u kojoj smo depresivni, preozbiljni, u strahu da ćemo li nešto pogriješiti, tako da. Već upravo da vjerujući čovjek je jedan slobodan čovjek. Uh-huh. Slobodan je čovjek koji je u vlasti sam sa sobom, koji je slobodan od grijeha, koji je sposoban da pravi lične odnose, kojim je njegovo okruženje zadovoljno sa njim, supruga, djeca, prijatelji, komšije i tako dalje. To je
nešto što mi možemo da uradimo u svom mikrosvijetu i što nas više bude takvih, onda će i društvo u cjelini biti bolje, a onda ćemo i mi bolje predstavnike gore birati, pa ćemo imati bolju povratnu informaciju. Evo, na tragu toga, gospodine Čamđiću, imamo li, da li to znači da onda imamo vlast kakvu zaslužujemo? Uporno smo se vratili nekoliko puta u stvari na pojedinca i na to čini ono što smatraš da, da bi želio da tebi neko drugi čini. Je li ovo ono što mi zaslužujemo? Da, to je univerzalno etičko načelo. Da, to je. Da drugim ljudima želiš i činiš ono što bi želio da drugi ljudi žele i čine tebi. Ja bih htio naglasiti, odnosno postaviti jedno, hajde da kažem, hipotetičko pitanje, da zamislimo kako bi izgledalo naše društvo da u njemu svako svoj posao radi najbolje što zna. Naš poslanik nam je govorio da Bog voli da kad radimo neki posao, da ga radimo najbolje što znamo, da ga radimo najkvalitetnije. Dakle, da političari, ti od nas izabrani, kojima smo naše povjerenje poklonili, da taj svoj posao rade najbolje što znaju, to je ono što se od njih očekuje. To bi donijelo sreću njima, donijelo bi sreću nama, donijelo bi zadovoljstvo svima. Da pak mi radimo svoj posao najbolje što znamo, dakle, odgajamo ljude, a najbolji metod odgoja jeste odgoj primjerom. Ponavljam još jednom da neće mijenjati društvo onaj, niti je moguće da mijenja društvo nabolje onaj kome se riječi i djela ne podudaraju. Bog uzvišeni u Kur'anu pita vjernike, kaže, zašto govorite ono što ne radite? Dakle, mnogo je prostora da svi mi mijenjamo sebe. I da se vratimo tome, puna je Bosna, dakle, Bosna i Hercegovina je puna vjernika. 95% ljudi su vjernici u Bosni i Hercegovini. Ali kad bi neko čitao taj popis iz Bosne i koliko je u Bosni bogomolja i koliko je u Bosni različitih vjerskih manifestacija itd., on bi se može biti negdje iz te daljine oduševio kako je taj narod u Bosni vjernički, kako je predan vjeri i može biti bi došao da nas posjeti, da ne kažem izrazio bi želju da s nama živi jer je to jedno društvo radosti i sreće, tu žive vjernici. A onda bi može biti vidio mnogo smeća na obalama naših rijeka, uneređene naše potoke i šume, neuredne ulice, poremećene međuljudske odnose. I vjerujem da bi se tada razočarao u ono što je, ajde kažemo tako, u literaturi vidio. Dakle, ja bih htio reći da mi, evo sad smo u Ramazanu, pa evo bio je Uskrs, pa je bio Vaskrs, ništa od ovih obreda nije samo sebi svrha. Sve je to sredstvo da se dođe do cilja. A cilj je odgojen čovjek. Cilj je u stvari jednom riječju čovjek. I to je ono na čemu svi trebamo raditi. Mi koji, kako se to kaže u kršćanstvu, navještamo vjeru. Mi koji pozivamo Bogu i pravome putu, ponajprije, ali naglašavam, najveći i najbolji uspjeh ćemo imati ako to budemo radili primjerom, ne samo riječju, već i riječju i primjerom, da nam djela i riječi se podudaraju, da se slažu i da insistiramo da ljudi rade odgovorno svoj posao, a da kako da svi mi imamo mnogo prostora da se mijenjamo, pa bismo mogli doći do toga da jeste naša vlast slična nama, jer ja sam imao običaj nekad razmišljajući o toj raširenosti korupcije u Bosni i Hercegovini reći da u Bosni i Hercegovini nije korumpiran samo ko nije imao priliku. A čim ima priliku i otuda da zaključim ja ovo svoje, da se vratim ponovno na tu religijsku maksimu, ko se ne boji Boga, boj se ti njega. Samo strah od Boga, samo bogobojaznost, samo svijest o Božijem sve prisustvu može čovjeka odvratiti od grijeha. Evo jedna snažna poruka onako za sami kraj emisije. Gospodine Niniću,
I sami ste spomenuli koliko je važno, dakle, da se i religijski zvaničnici malo više potrude oko stvari koje rade, ali i svi ostali. O pojedincu smo naravno najviše govorili, to jeste temelj svega. Kako se nekako oduprijeti konformizmu, onako kao pojedinac? Strahu od osude, od nepripadanja. Ako govorimo naravno o našim etničkim tim skupinama, ako se ponašamo drugačije u skladu, u odnosu na ono kako se većina ponaša, a možda to jeste ispravno, jer zna biti vrlo često i takvih situacija, da većina bude u krivu u stvari. Pa, znate, kod nas je malo to problem. Mi počeli smo previše govoriti u ovoj našoj zemlji o većinama i manjinama. Počeli smo previše ljude prebrojavati žrtve, kako god hoćete. I, nažalost, iz toga razloga je i nekakav jezik koji mi koristimo posto takav da su se onda oni koji ih je manje na jedan način počnu zaista osjećati ili smatrati sebe možda čak i nedovoljno važnim ili nedovoljno vrijednim u našim društvima. Nažalost, zaista je to prisutno. I, dakle, to generalno ne diktira religijski jezik ni religijske zajednice, to je političare. Razumijete. I iz toga razloga bi trebalo možda, mi bismo trebali poraditi na tome da se mi malo prestanemo ovdje u ovoj zemlji prebrojavati po koliko je koga više, koliko je li više muslimana, kršćana, tako dalje. Ja sam malo aktivniji na društvenim mrežama, pa tamo strašne se stvari govore u biti da se ovdje u našoj ovoj zemlji lijepoj, gdje se događa sljubljivanje različitih kulturalnih pripadnosti, počne govoriti o sukobu civilizacija, sukobu kršćanstva, hrišćanstva, islama s druge strane itd. I problem je čitav u tome da bismo morali malo barem pokušati drukčije gledati stvari i, kako bi rekao naš utemeljitelj, otac Sveti Franjo Asiški, eto, mi smo ovdje bosanski frater već dugo vremena u zemlji, preko 700 godina, trebali bismo ipak drugog čovjeka gledati prvotno kao čovjek, kao human, je li tako? I, brate, nazvati jedni druge zvati braćom. Da se pozdravimo evo sa gospodinom Čamđićem, on zbog ranije preuzetih obaveza i svojih nekih unaprijed dogovorenih zaista stvari mora sada nažalost napustiti ovaj dijalog, ali evo i mi smo na kraju, imaćemo samo još jednu kratku poruku gospodina Tošovića za kraj, za sve. Gospodine Čamđiću, hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za nas i za naše gledatelje. Hvala vama, svako dobro želim. Hvala, prijatno. Također, hvala puno. Gospodine Tošoviću, dakle, poruka svima onima koji nas gledaju. Ako treba da je odvojimo možda na neke dvije poruke, onu koja se odnosi na naše građane, običnog čovjeka, kako smo to večeras govorili, i na onu drugu koja se odnosi možda na one koji nas vode. Pa evo, vi možete reći u kojem smjeru, dakle, i u religijskom i u ovom svjetovnom političkom. Ja se nadam i vjerujem da su ove nevolje, da je Bosna i Hercegovina svoj dio odradila, što se kaže, i da nećemo biti tako interesantni ovim spolja koji dosta utiču na to. Vjerujem u duh Bosne i Hercegovine, vjerujem u to toleranciju, duh zajedništva. Mislim da se to može afirmisati ovako svakodnevnim životom kroz privredu, kroz sport, kroz muziku, kroz kulturu, kroz pustiti ovaj običan život, nek on radi sam za sebe. Lijepo je ovi naši medicinski radnici koji pomažu i ovima i onima i tako dalje. I skup tako malo po malo tih dobrih stvari da će u Bosni i Hercegovini za svakog čovjeka biti više slobode i da će ova Bosna i Hercegovina vratiti se na one nekadašnje stare staze gdje smo mi bili ravnopravni sa svima drugima, a i u mnogo čemu prednjačili i u sportu, i u kulturi, i u muzici, i u zabavi.
I mislim da i ekonomski ovdje bude prosperitet, da ljudi bolje žive i da rađaju više djece i da bude više ljubavi i mira i sloge i više da nas bude. Da budemo svoji i da budemo slobodni. Hvala vam, uvaženi gosti, na vremenu koje ste izdvojili za nas i za naše gledatelje. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pažnji. Ostanite uz program Federalne televizije. Doviđenja.